Posebna mi je čast predstaviti današnje gošće. Sabina Volodr-Strinić, novinarka i autorica knjige Bađe pobožne muslimanke, ali prije svega moja mama. Esma Zeynep, absolvent na odsjeku za predškolski odgoj i dula, moja najdraža sestra. Esalamu alejkum i dobro nam došao. Alejkum selam, bolje vas naša. Mamo, kao supruga, kao majka, domaćica, kakav se osjećaj budi u tebi kada znaš da nam dolazi najdraži gost? Pa mi uvijek u kući volimo da imamo musafire, a pogotovo Ramazan. Ramazan koji je najdraži gost jednom vjerniku. Ja mislim da bi trebali biti uvijek spremni da ga dočekamo, bez obzira kada dolazi. Tako da još kad znamo činjenicu da Ramazan dolazi u određeno vrijeme, mi se posebno obradujemo, jer znamo da nekako vjerničko srce bude obradovano tih mjesec dana dok Ramazan bude i kod nas. Neki kažu da im je žao kad Ramazan i ode, neki kažu treba se za Ramazan i pripremiti, ali treba se Ramazanom živjeti kao vjernik svaki dan. Tako da postoji izvjesna doza radosti i ushićenja, veselja, zato što svi znamo koje Ramazan ima beneficije za jednog vjernika, tako da mi se uvijek obradujemo dolasku najdražeg gosta. Esvam, kao što ste spomenuli, apsolvent si na odsjeku za predškolski odgoj. Ramazan za djecu može biti poseban mjesec kada mogu da uči nove pojmove i nove vještine. Na koji način možemo postaknuti lijepe vrline kod djece u mjesecu Ramazana? Pa, kao što je mama spomenula, Ramazan se živi svaki dan. I tako isto kod djece se te vrline koje trebaju već da budu kod njih, na njima radi svaki dan. A Ramazan je izvrsna prilika za malo intenzivnije učenje, zato što nekako su svi uključeni u taj sistem podučavanja, od porodice, okoline, pa i televizije i svega. Tako da mislim da se treba iskoristiti ta mogućnost da svi budu uključeni u to podučavanje. Evo što mi prvo naopadne, važnost zajednice, važnost porodice se jako ističe u Ramazanu i ono je jako nama bitno da je nekako povratimo u ovo današnje vrijeme. Priprema iftara zajedno, odlazak po sumune sa jednim roditeljem, jednim starijim bratom ili sestrom kao idealno vrijeme za individualno druženje, upoznavanje sa rodbinom, sa prijateljima, malo pobliže upoznavanje lokalne zajednice, dakle ne samo ljudi koje stalno viđamo i stalno srećemo, nego i ljudi koji tu žive sa nama u okolini su nam bitne, dakle komšije su nam bitne. Tako da je Ramazan izvrsna prilika da djeci pokažemo koliko su nam oni u stvari bitni u našim životima. Osim toga možemo raditi na svim onim vrlinama koje bi djeca trebala imati, a post je isto tako dobra prilika za to. Djecu, dakle, ne tjeramo da poste od početka, nego ih učimo pomalo. Jedne godine poste pola dana koliko mogu, druge godine dvije trećine, treće će već posti čitav, zato što su navikli, a i zato što im se svake godine sve više rađa veća želja. Učimo ih toj ustrajnosti. Da postignu ono što hoće. Ramazanu se da u stvari taj cilj, da isposti taj dan, sam sebi dokažeš da u stvari možeš postići ono što hoćeš. Kao nešto malo poljeta. Jest. Za dijete to je nešto veliko. Jest. Kada ga roditelj pohvali, možda dobije neki poklon, neka asocijacija, da on motivacija da li može da to ispusti. Hvala ti, Esma. Mama, evo kada govorimo o našoj školi, nekada osnovnoj školi Elno Nasada, osnovnoj školi Mehmed Hadžić, svoje troje djece si pisala u ovu školu. Šta je ono što te posebno privuklo da to bude baš ova škola? Pa evo upravo ovo.
razne mogućnosti koje je nama uprava škole pružila prilikom upisa našeg prvog djeteta u ovu školu. Mi smo jednom gledali na televiziji jednu reportažu o dječjem vrtiću Amelije Nur i onda je vaš baba rekao: vidite što je ovaj vrtić dobar, mogli smo Esmu upisati kad bude vrijeme u taj vrtić, mi smo to i uradili. Jer nam se svidjelo, svidio nam se ambijent, svidjele su nam se učiteljice, program, to je bilo kao jedna šira porodica. I mi smo tako združili se sa tom porodicom i rasli smo. Rasli smo mi kao roditelji zajedno sa ovom školom, jer u ovoj školi mi smo u direktorima, u pedagozima, u nastavnicima, učiteljicama pogotovo, imali životne savjetnike kako biti dobar roditelj prije svega. Što se odražavalo kasnije, naravno, na vas. Tako da, da mi je žao što nemamo više djece, da i dalje živimo sa ovom školom, ali eto, nosimo je u lijepom sjećanju i uvijek smo tu, odazivamo se na pozive, na akcije, na druženja. I veoma nam je drago što smo dočekali da ti, kao naše treće dijete, imaš šansu da ideš i u srednju školu koja je bila neki logični slijed od vrtića preko osnovne škole. Jer ja ne znam, meni je bilo nezamislivo da naše dijete ide u neku drugu srednju školu osim ovu. Tako da eto, stvarno smo radosni što je ovo rukovodstvo, uprava uspjela da krene sa tim projektom srednje poslovne škole. Esma, kao bivši učenik ove škole, baš kao što smo sada spomenuli, kako si dočekivala mjesec Ramazana u škole? Pa meni se najviše sviđalo što općenito svaki dan, a posebno mjesec Ramazana smo imali mogućnost izbora. Niko nas nije tjerao ni da postimo, ni da ne postimo. Onih dana kad smo postali, kada su to naravno roditelji sa općinim nastavnicima, da je to dan kada mi postimo, mi smo imali učionicu koje smo bili, nismo morali ići na ručak sa svom djecom. Nama nikad nije smetala hrana, to se razumije, ali poseban je osjećaj kada znaš da te neko ne tjera da budeš tamo ili kad neko posebno vodi računa o tvom postu, da ti daje mjesto gdje ćeš to ispuniti taj svoj zadatak. Isto tako me radovalo naravno što nisam jedina koja posti, što je bilo još djece, kako smo rasli bilo je sve više djece, neki se nisu suđivali kad su bili manji i isto tako ta međusobna dječja graja, postiš li ti danas, postiš li ja postim i tako dalje, to je baš neko lijepo sjećanje iz škole i naravno da se može obaviti namaz dok se posti i inače. Ali je to posebno to zato što nekako to sve podiže atmosferu na veći nivo. Yes. Za kraj, mama, što je poručila roditeljima koji žele da upišu djecu u ovu školu? Upišite, sigurno se nećete pokajati. Pa ne znam, zavisi sve od pojedinih želja, od šta ljudi očekuju, od očekivanja, šta ljudi očekuju uopšte od jednog obrazovnog sistema. Mi smo tražili jednu sredinu u kojoj će dijete rasti, educirati se, isto kao što mi živimo kod svoje kuće. Mi smo to pronašli u školi Elma Narsada, osnovnoj školi Mehmed Hanžić i naravno srednjoj poslovnoj školi. Tražili smo da dijete ne bude samo učenik, nego da bude dijete djetetom. I to smo mogli dobiti u ovoj školi. Dijete koje je moglo iskazati svoju kreativnost, svoje talente, učitelji, nastavnici, pedagozi, direktori, svi koji su bili tu. Svima jedno veliko hvala što su vas pratili kroz vaše odrastanje,
prepoznavali su vaše sposobnosti, sklonosti tvoju prema fotografiji, evo sad prema snimanju, prema poduzetništvu, uvijek su vam davali vjetar u leđa, jesam imala sklonost prema pisanju. Eto, da je pohvalim, dobila je jednu od najvećih mogućih nagrada na nivou Bosne i Hercegovine za pisanje, zahvaljujući njeznoj nastavnici Aidi Čaušević. Vaš brat je uvijek imao neke uspjehe u sportskim takmičenjima i to zahvaljujući nastavniku Ženanu, pa kasnije Senadu. Tako da su uvijek nastavnici ti bili koji su pokretali djecu, podržavali ih, nenametljivo, kao što Esma kaže, uvijek je bilo tu i dogovaranja sa roditeljima. Tako da mi kao roditelji smo zadovoljni jer vi ste izrasli u djecu, u mlade ljude, u odrasle ljude, evo sada, koji znaju, koji su svjesni svog identiteta, svoje vjere, vole svoju domovinu, vole svoje roditelje, poštuju naravno svoje učitelje, nastavnike, profesore, i nadam se ako Bog da ćete biti korisni svojoj zajednici gdje god bili. To su bila naša očekivanja, a eto, ja bih preporučila svakome da dođe, da se upozna sa školom i da vidi jesu to ta očekivanja koja oni očekuju za svoju djecu. Esma, evo da nam i ti kažeš jednu poruku koju si ponijela iz ove škole kao učenikoslovac, nešto što te uvijek vrati na ove dane, ali nešto što je bilo poučno u tvom životu. Pa, ja sam imala uvijek osjećaj zajednice, kao što mama kaže, to je stvar porodca, ta šira porodca. I sad, evo, kad sam ušla u školu, kad je promijenjena skroz, što se tiče te fizičkog izgleda škole, imam osjećaj da sam došla kuća. Eto, i to je, mislim, jedan veliki cilj za školu da postigne da jedan učenik se tako osjeća. Hvala vam puno na ovom lijepom i emotivnom razgovoru. Do sljedećeg puta. Assalamu alaikum.